Šta te udruge uopće delaju? S čim se bave? Udruge pružaju zapravo široku lepezu usluga u zajednici. Od socijalnih usluga, od osiguranja nekakvih aktivnosti za starije, od brige djeci i mladima, građanskog odgoja i obrazovanja, pa do suradnje sa probacijskim uredima i zapravo resocijalizacije bivših zatvorenika. Tako su udruge na području Sisačko-moslavačke županije nakon razornog potresa osiguravale hranu i vodu za stanovništvo, razvozile donacije, ali i spajale donatore koji su htjeli donirati kontejner ili obnoviti kuće na ovom području. Također smo se zalagali za izmjene zakona o obnovi i zapravo gdje postoji potreba, udruge su tu da tu potrebu zadovolje. Šta moramo očekivati? Za 10 godina očekujemo da udruge postanu neizostavan dio u stvaranju strateških planova i ciljeva, a ne samo u zadovoljavanju potreba kada se one dese na terenu.